Povlačenje europskog novca za poljoprivredu je gotovo biti ili ne biti, prije svega kroz takozvani drugi stup ili program ruralnog razvoja koji se još uvijek iščekuje. Stoga Hrvatska poljoprivredna komora tim temama u posljednje vrijeme pridaje veliku pozornost. Sklapaju se kontakti i suradnje s inozemnim partnerima kako bi se iskoristila njihova iskustva i pomoć. Svjesni smo da smo u Europskoj uniji i mi kao poljoprivrednici moramo koristiti to, znači kod plasmana proizvoda, kod nabavke repromaterijala, da bi bili konkurentni, moramo biti ravnopravni i u ovom slučaju koristimo znači te mogućnosti preko institucija Europske unije. Činjenica je da naša politika uvažava nas onoliko koliko uvažava. Kad bi nas više uvažavali, bilo bi nam puno bolje i ne bi bila ovakva situacija u hrvatskoj poljoprivredi kao što je danas. U goste je stigla Antje Miller iz organizacije vodećih udruga njemačke industrije koja zastupa interese njemačkih tvrtki na području istočne Europe. Zadužena je upravo za poljoprivredu, točnije istraživanja tržišta i povezivanje njemačke industrije s partnerima u Hrvatskoj, Srbiji, Rumunjskoj i Bugarskoj. Nije ovlaštena za medijska istupanja, ali njeni domaćini dobro su je upoznali s ovdašnjom situacijom i aktualnom problematikom. Pa dosta tu postoji čuđenja i gospođa Miller je već prisutna 5 godina na našem teritoriju i ona poprilično poznaje naše situacije, tako da svaki put na sastanku kad pričamo, najčešće pitanje pa zar to još uvijek nije riješeno. Znači, dosta smo spori, ali u suradnji sa njemačkim partnerima ja vjerujem da ćemo mi preuzeti to znanje i taj know-how koji oni posjeduju i da će nam pomoći u našem razvoju i približavanju nekom standardu Europske unije. Razgovaralo se među ostalim o programu ruralnog razvoja čija se provedba s nestrpljenjem iščekuje. I to ima nelogičnosti, ističu u poljoprivrednoj komori, a samo jedna od njih je da će ove godine izostati mjera kroz koju su poljoprivrednici na osnovu dobrobiti životinja mogli povući značajna sredstva. I dalje inzistiramo da se ta mjera stavi, ona je u Europi stavita i da omogućimo dakle direktno određeni iznos financijskih sredstava svakom onom ko drži kravu, ko drži svinju, ko drži kokoši, odnosno koji ima uvjetna grla. Zašto to nije stavito? Obrazloženja su tako koja mi ne možemo uzeti za zdravo za gotovo. Trudit ćemo se da se to uvede, da se dio tih sredstava upravo troši u tom smjeru. I jedno je sigurno da će poljoprivrednici morati puno učiti kako povlačiti sredstva iz ruralnog razvoja. To je samo kap u moru problema o kojima je brifirana Antje Miller prije nego ovih dana sjedne za stol s predstavnicima Ministarstva poljoprivrede. Prije svega je naglasak na to da mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva se ne prepoznaju u tim mjerama, da je premalo mjera i podmjera na koje se oni mogu prijaviti, a s druge strane nemaju ni dovoljno znanja, nije dovoljno iskomunicirano to sa proizvođačima na terenu. Također je istaknut problem njihovog fiskalnog kapaciteta, problem nepraćenja od komercijalnih banaka, visoke kamatne stope, prezaduženost istih i ono, ponovili smo traženje županije i zajednice županija da se osnuje jedan fond iz kojeg bi se financirali EU projekti. Akteri ovog sastanka nadaju se da će nadležne državne institucije poslušati barem strane stručnjake iz ovog područja kada već njihove brojne apele ne čuju.